Lijep pozdrav poštovani gledatelji, počinje kronika Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama i kroz tjedni pregled događaja u nastavku doznajte novosti s vašeg područja. U Voćinu je obilježena 25. godišnjica Požeške biskupije, a tom je prigodom Voćinska crkva pohođenja Blažene Djevice Marije proglašena manjom bazilikom, čime je uvrštena u značajne i znamenite crkve u svijetu. Mnoštvo vjernika iz svih dijelova Hrvatske, ali i inozemstva, hodočastilo je do Voćinskog svetišta kako bi zahvalili Gospi na njenom zagovoru i pomoći. Euharistijsko slavlje predvodio je apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsignor Giorgio Alingva, u zajedništvu s 20 biskupa iz Hrvatske i inozemstva i župnicima svih župa u Požeškoj biskupiji. Iz svih dijelova domovine i inozemstva i iz različitih osobnih razloga, tisuće hodočasnika došlo je u Voćin na proslavu 25. obljetnice Požeške biskupije i proglašenje crkve pohođenja Blažene Djevice Marije manjom bazilikom. Suprug mi je umro, pa zato sam došla malo da pomolim po dragom Bogu za njega. Nešto veliko, preveliko, nešto preveliko za nas vjernike, ne može biti ništa bolje. Da. Idemo dok još možemo, malo, evo, teško je, ali ide se. Meni puno znači ovo moje hodočašće namijenjeno mladim osobama. Još sam dolazila ovdje kao mala djevojčica i sad sam već kao baka ovdje dolazim i sa svojom djecom i uistinu evo prikazujemo ove svoje hodočasničke, pješačke muke za sve moguće potrebe i obitelji i biskupije i naše drage domovine. Uvijek dolazim, a sad dolazim kao medicinska sestra, tu smo, kako bude trebala, evo, pri pomoć nekom. Ma ovo mi znači sve. Ovo je nešto najljepše što postoji. Jako puno, ne znam, svjesna nisam šta će se dogoditi, ali stvarno mi puno znači, eto, sretna sam. Ispovjed je već bila, a sad idem malo pogledat šta ima i svetu misu naravno. Svečano je euharistijsko slavlje predvodio je apostolski nunci u Republici Hrvatske monsignor Giorgio Alingva, u zajedništvu s 20 biskupa iz Hrvatske inozemstva i župnicima svih župa u Požeškoj biskupiji. Oduševljen sam brojem hodočasnika pješaka koji ovdje dolaze i hodočasnika općenito. Njihov hod podsjeća me na značenje života koji zapravo je jedan hod pun smisla i konačnog cilja. Kad čovjek vidi sve ove vjernike koji su usprko svim ovim najavama i kiše i nevremena došli ovdje u Voćin, neki su čak i pokisli, a onda na osobit način u crkvi mnoštvo oni koji su evo ušli i na koljenima i bosi i zaista zastali pred likom naše nebeske majke, teško je to i opisati riječima. Godišnje u svetište Gospe Voćinske dođe više od 100.000 hodočasnika, a osim po broju posjetitelja, svetište raste i duhovno. Naslovom bazilike ova crkva u Voćinu postala je rimska crkva, uvrštena u značajne i znamenite vjerske građevine u svijetu. Sigurno da je ovo povijesni značaj ne samo za naše voćinsko svetište, već i za Požešku biskupiju, koja evo danas slavi svoj jubilej 25. obljetnicu postojanja i gdje zaista želimo Bogu ovim euharistijskim slavljem zahvaliti na svim onim darovima, milostima koje smo evo primili kroz sve ove godine u našoj biskupiji, a vjerujem da je i uzdizanje na čast ove svetišne crkve zasigurno kruna svega toga. Povodom slavlja 25. obljetnice Požeške biskupije, njezin poglavar sažeo je svoje pastoralno djelovanje i podijelio iskustvo vođenja vjerničkog puka, ističući naglasak na obitelji, osobito one s brojnom djecom, i poduzimanju koraka na odgojnoj razini otvaranjem katoličkih škola. Tako da je s naše strane neko nastojanje postojalo da učinimo nešto, ali uvijek u svijesti da je crkva nešto više od onoga što mi ljudi činimo. To znači, otvarali smo, nastojali otvarati prostore Bogu, da On djeluje i baš evanđeoski, kao što Isus rekao, i danas od 25. obljetnice biskupije moramo reći, učinili smo što smo mogli, sluge smo beskorisne. Ova važna obljetnica osobito je bila svečana u večernjim satima.
U svjetlost svijeća i zahvalu djevici Mariji koja nije napustila svoj narod ni u najtežim trenucima njegove povijesti. Čak i kada je crkva bila razrušena, nebeska je majka, naglasio ju propovjedi Nunci Lingua, bila prisutna i zaogrnula svojim nevidljivim plaštem milosrđa dezorijentirane vjernike. Deklaracijom Europskog parlamenta 23. kolovoza obilježava se kao Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima. Obilježava se i u Virovitičko-podravskoj županiji na lokalitetu Mrtvi Jarak pokraj sela Bukove, gdje su u probnim iskapanjima 2007. godine pronađene 4 masovne grobnice. Pretpostavlja se da se u njima nalazi više stotina žrtava za koje su i ovaj put brojna izaslanstva položila vijence i zapalila svijeće. Od završetka Drugog svjetskog rata prošlo je 77 godina, a brojni Hrvati i danas se sjećaju masovnih zločina nakon završetka ratnih zbivanja. Promjenu vlasti i poratno razdoblje hrvatski narod iskusio je na najgori način, što je rezultiralo tisućama ubijenih vojnika i civila. Okupljamo se kako bi svjedočili ovim strašnim zločinima koji nikada nisu procesuirani ni kažnjeni. Zločinima koji su se dogodili poslije završetka Drugog svjetskog rata. Zločinima nad nevinim hrvatskim narodom i razoružanom vojskom. Predstavnici domobranskih nam ogranaka jasno svjedoče i prikupljaju podatke, pišu knjige kako bi decidirano opisali događaje, svjedoke i imenovali žrtve. Upravo zbog toga 23. kolovoza obilježava se kao Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima. Oni su doveli do brojnih tragičnih stradanja, kršenja ljudskih prava i temeljnih sloboda te progona i likvidacije političkih neistomišljenika. Ne smijemo dozvoliti da padne u zaborav ni Mrtvi Jarak, ni sva stratišta gdje su završavale kolone smrti. Kolone smrti križnoga puta govore o tisućama ubijenih Hrvata i njihovoj rodbini, ženama i djeci. Mi moramo zadržati našu povijest, jer naša povijest počima na žrtvama, ne samo Drugog svjetskog rata, nego svjedoci ste i domovinskog, koji je neposredno iza nas. Europski dan sjećanja obilježava se i u Virovitičko-podravskoj županiji na lokalitetu Mrtvi Jarak pokraj sela Bukove. Brojna svjedočanstva govore o više stotina ubijenih na tom području nakon ratnih zbivanja, a 2007. godine provedena su probna iskapanja. Činjenica je da su tu 4 velike masovne grobnice, a prema dosadašnjim istraživanjima približno 1700 žrtava se tu nalazi. Kad se nađemo na ovakvim mjestima i molimo svetu misu za te žrtve, nedostaje nam nešto što je značajno, a to je ime i prezime. Slatinski Drenovac, Pčelić, Virovitica, Kaža, Pitomača. Sve su to stratišta kud je išao kružni put i koja su jasno bila kraj za hrvatsku populaciju. Nadamo se da se nikad to neće ponoviti. U Virovitičko-podravskoj županiji je ukupno 70 masovnih grobnica koje su posljednje počivalište za još uvijek neidentificiran broj ubijenih vojnika i civila. Ostaje za istinu da mlade generacije, povjesničari, vi koji ostajete iza nas, pretraživanjem dokumentacije u povijesnim arhivima, pretraživanjem ostataka
svjedoka tih događaja koji su i te kako značajni, možete osigurati da sutra znamo točno poimenično ko se ovdje nalazi. Bilo bi to izuzetno važno za našu povijest koju ona strana koja je počinila zločine ni danas ne priznaje. Stoga, ističe gazda, naša je dužnost govoriti o ovim zločinima kako bi se rasvijetlila sva zbivanja iz hrvatske povijesti i krvavog 20. stoljeća. Nakon stanke zbog pandemije i prvi put nakon 2019. godine, proteklog je vikenda održano 16. po redu natjecanje orača Virovitičko-podravske županije. 9 orača natjecalo se za odlazak na državno prvenstvo, a najuspješniji su bili Dražen Ponjević u kategoriji premetnjaka i Željko Šebalj u ravnjacima. Oni će boje Virovitičko-podravske županije braniti početkom listopada na državnom natjecanju u Prelogu. 9 poljoprivrednika iz Virovitičko-podravske županije proteklog se vikenda natjecalo u oranju. Unatoč novinama koje dolaze usmjerene na modernizaciju obrade zemlje, u Hrvatskoj je još uvijek najvažnija stavka u poljoprivredi domaća obrada, oranje. Takmičimo se već 10 godina, bitni su ulazi i izlazi, znači šta suci ocjenjuju, dubina oranja, pravac, kažem već 10 godina smo u tom. Ja sam bio i u Engleskoj, recimo, na svjetskom prvenstvu. Da. Koji vam je do sad bio najbolji plasman? Pa na državnima i ovim regionalnima smo uvijek bili prvi i drugi, a na svjetskom je bio rezultat, mislim da je 15. 16. mjesto. Pa uspjeh i umijeće naših orača na natjecanje privlači i brojne posjetitelje. Dolazim svaki puta kad mogu, kad me obaveza ovoga ne sprečavaju. Drago mi je da ovdje možete vidjeti u biti, dakle, ono najbolje što može ponuditi Virovitičko-podravska županija kad je u pitanju oranje, kad su u pitanju orači. Njih 9 natjecalo se u dvije kategorije. 5 premetnjaka i 4 ravnjaka ocjenjena su prema 12 kriterija. Od nekakvih glavnih elemenata što se ocjenjuje, to je pravac, jednolikost brazde, dubina, elementi koji jesu zadani broj brazdi u datom momentu, koliko ih ima do kraja, i to je otprilike, ajde sad, neko zavaravanje biljnih ostataka i tako. Svake godine naravno da i sami orači koji iz godine u godinu natječu se imaju veće iskustvo i veće znanje. Oranje ko oranje, dakle, nije ništa značajno različito u odnosu na klasično oranje, ali natjecateljsko oranje ima nekakve zadatke i nekakve, dakle, programe svoje, odnosno moraju se zadovoljiti određeni elementi koji su propisani, koji su naravno kao takvi zacrtani i oni moraju biti što bolje izvedeni. Što je bolja izvedba tih elemenata, to je bolja ocjena i to bolje plasma. Natjecanje u oranju, ističe Hrgović, nije izmišljeno zbog prestiža i medalja, nego zbog brže i kvalitetnije obrade zemlje, što je glavni preduvjet za uspješnu proizvodnju. Takvim načinom i takvim edukacijama koje mi i mimo samog natjecanja oranja držimo sa našim oračima, dakle, nastojimo njima prenesti ovu vještinu da budu što kvalitetniji, da imaju što manje troškova, jer to su dosta značajni veliki troškovi u obradi tla, i naravno da ta kvaliteta onda bude srazmjera i nekakvim ekonomskim rezultatima, tako da oni svi koji prođu našu školu, našu edukaciju i natjecanje orača sasvim sigurno imaju jednu bolju prednost u smislu kad provode na svojim njivama samo oranje. Organizatori ovog natjecanja su Udruga orača Virovitičko-podravske županije, Grad Virovitica, Turistička zajednica Grada Virovitice i Ministarstvo poljoprivrede. Podršku im pruža i Virovitičko-podravska županija. 16. godinu za redom Virovitičko-podravska županija stoji iza udruge i podupire rad uz sve druge sponzore Udruge orača na području Virovitičko-podravske županije. Pobjednici 16. natjecanja orača Virovitičko-podravske županije sudjelovat će na državnom prvenstvu koje se ove godine održava u Međimurskoj županiji u Prelogu 7. i 8. listopada. Županijske boje ove će godine braniti Dražen Ponjević u kategoriji premetnjaka i Željko Šebalj u ravnjacima. Udruga osoba s invaliditetom Virovitica završava provođenje projekta Razvoj usluge osobne asistencije za osobe s invaliditetom, financiranog iz Europskog socijalnog fonda.
Kroz projekt je zaposleno 17 asistenata na pola radnog vremena i svakome je dodijeljen jedan korisnik kojem pomažu u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Pomažu im i u socijalizaciji koja je na ovoj ranjivoj skupini društva Udruga osoba s invaliditetom Virovitica završava provođenje projekta Razvoj usluge osobne asistencije za osobe s invaliditetom, financiranog iz Europskog socijalnog fonda. Kroz projekt je zaposleno 17 asistenata na pola radnog vremena i svakome je dodijeljen jedan korisnik kojemu pomažu u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Pomažu im i u socijalizaciji koja je ovoj ranjivoj skupini društva često onemogućena. I svi su s veseljem dočekali vijest da, iako se projekt približio kraju, osobe s invaliditetom neće ostati bez svojih pomagača. Zajedno u šetnji, ali i u ostalim poslovima, ove dvije žene spojila je bolest. Gospođa Jovanka iz Suhopolja kao petogodišnjakinja imala dječju paralizu, a od 2009. godine nakon moždanog udara završila je u invalidskim kolicima. Sama ne može napraviti puno toga, pa joj već 4 godine u svakodnevnim aktivnostima pomaže asistentica Elvira. Jako mi puno znači, ona meni sve napravi i lijepo se slažemo. Ja ne mogu puno toga. Ja nešto mogu, na primjer, sama, ali ne mogu sve. Tako da ona meni sve napravi, ona meni preko vikenda nije tu, ali ja, ona meni vikendom spremi mi ručak i kad je zima pripremi mi drva, tako da sam ja bez brige. Svakodnevno mi spremi, kuha mi, pomogne mi da se okupam i sve to. Mi smo od početka kliknule i nama je super. Svaki dan kad dolazim, dolazim bez stresa, odlazim kući bez stresa, mi se jako dobro slažemo i funkcioniramo, dogovorimo se u svemu, šta ćemo napraviti dan prije, kako ćemo raditi, a što se tiče zafrkancije iz šale, tog nam ne fali. Njihov dan započinje jutarnjom kavom i razgovorom, onda slijedi dnevna rutina. Nahranimo psa, životinje, ona sama pospremi krevet, ja sredim suđe, pripremimo za ručak, počistimo, eventualno kako neki veći posao imam, ja izađem, napravim, sređujemo malo zavjese, to nije svaki dan, ali većinom prašina, pospremanje. Međuvremenu mi znamo izaći na kavu, prošetati, otići do trgovine i idemo do grada i tako. Eto, prođe, brzo vrijeme prođe. Ali gospođi Jovanki je i ostatak vremena ispunjen. 2 puta tjedno obilazi je patronažna sestra, a 3 dana u tjednu posvećeno su vježbama s fizioterapeutkinjom. Najviše se kaže veseli radionicama s članovima udruge osoba s invaliditetom. Sastaju se 2 puta u prostoru koji im je osigurala općina. Jako mi je lijepo, nisam sama, odem među društvo, šalimo se, pričamo, radimo i super nam je. Evo što najčešće napravite? Pa ja sam, na primjer, prije kad smo radili u Virovitici, puno radila stakleni tanjura koje sam oslikavala sa salvetama, onak lijepila, dekubaž, da, to smo radili. Pa tak neke sitnice koje mogu sa rukom, ne mogu sve, ofarbat i tako to napravim, što mogu. Jovanku i Elviru spojio je projekt Razvoj usluge osobne asistencije za osobe s invaliditetom, kojem je nositelj udruga osoba s invaliditetom Virovitica, a financiran je iz Europskog socijalnog fonda. Iznos koji smo, nepovratnih sredstava koji smo dobili za ovaj projekt je 1.794.000 kuna. Kroz taj projekt je zaposleno 17 osobnih asistenata koji su pružali uslugu krajnjim korisnicima. Kroz taj projekt su odrađene 2 radionice. Jedna radionica je bila trening samopouzdanja i timski rad, dok je druga radionica jačanje komunikacija i asertivnost. Iako je ova 3. faza projekta pri kraju, 17 korisnika i dalje će na usluzi imati svoje asistente. Nastavljamo dalje sa pružanjem usluge osobne asistencije, ali preko nacionalne zaklade. S tim da, znači, svi dalje ostaju u projektu, dok se ne raspiše ponovno novi natječaj za Europski socijalni fond.
Jer za ovakvim vidom pomoći osobama s invaliditetom, ističe Vargović, ukazala se velika potreba. Uz asistenciju pri obavljanju svakodnevnih životnih aktivnosti, naglasak je na socijalizaciji koja se u Jovankinom slučaju pokazala najvećom vrijednošću. Nikad veća popunjenost poduzetničkih inkubatora u Virovitičko-podravskoj županiji. Mladi poduzetnici početnici prepoznali su uvjete koje im pruža inkubatori u Virovitici, Slatini, Orahovici i Pitomači, pa njih ukupno 67 trenutno koristi besplatne usluge te potporne poduzetničke institucije. Uz besplatan prostor u prvoj godini poslovanja tu su i različite usluge edukacija, pravnih savjeta, računovodstvenih usluga. Dodatan vjetar u leđa na početku samostalne poduzetničke avanture. Nakon 20 godina rada u tekstilnoj industriji, Klaudija se prije 3 godine našla na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Nije puno dvojila. Najbolja opcija bilo je pokretanje vlastitog obrta. Taman u tom periodu otvarao se poduzetnički inkubator i tu mi je došla ideja, pa zašto ne probati i to nešto, jel da? Već sam 20 godina u tome, 20 godina radim u tome i jednostavno nisam htjela više biti kod nekoga, idem pokušat sama nešto. I nije požalila. Nakon prvotnih poteškoća koje je uzrokovala epidemija koronavirusa s posljedično manje mušterija, danas radi punom parom. Među ostalim izrađuje jedinstvene modne detalje za žene oboljele od karcinoma, takozvane kemokape. Ovo je jedan od modela koje radim. Prepoznale su žene, znači, koje imaju potrebu nakon kemoterapije kad ostanu bez kose. Šaljem ih uglavnom van Hrvatske isto i u Hrvatskoj. Lokalno žene dolaze vamo osobno i onda po narudžbi kakve one žele. Težak početak samostalnog poslovanja olakšale su joj, kaže, usluge Slatinskog poduzetničkog inkubatora. Na samom početku ono što je najbitnije je to da imamo taj smještaj besplatno i da nam je to jedan veliki vjetar u leđa i za početak je to puno znači. Uz besplatan najam prostora u prvoj godini poslovanja, tu su i druge besplatne usluge za sve stanare mreže poduzetničkih inkubatora u Virovitičko-podravskoj županiji. Usluge edukacija, poslovnih savjetovanja, pripreme poslovnih planova i prijava na europske natječaje, znači virtualna platforma na kojoj poduzetnicima nudimo na zahtjev sve dosadašnje edukacije, predavanja i slične stvari. Znači, evo, stvarno imamo velik broj korisnika i do sad najveći u povijesti naših inkubatora. U inkubatorima u Virovitici, Slatini, Orahovici i Pitomači trenutno je 67 poduzetnika, a proizvodni i uredski prostori gotovo su u potpunosti popunjeni. Poduzetnici mogu u poduzetničkim inkubatorima ostati 3 do 5 godina, ovisno o djelatnosti kojom se bave. Za djelatnosti kao što su usluge, znači tipa računovodstveni servisi i slične usluge, mogu, znači, u inkubatoru biti 3 godine, dok sve proizvodne prerađivačke djelatnosti i ICT djelatnosti u inkubatoru mogu biti do 5 godina. Od ove godine poduzetnicima koji uspješno razvijaju svoje poslovanje nude i dodatnu mogućnost takozvane postakceleracije. To je jedna usluga koju nudimo poduzetnicima koji su razvili neki vlastiti proizvod, inovativni proizvod s naglaskom, znači, na inovativnosti, ili imaju 10 i više zaposlenih osoba i planiraju dodatna zapošljavanja u prostorima inkubatora. Njima ćemo omogućiti da u inkubatoru budu još maksimalno 5 godina kako bi dodatno razvili svoju djelatnost. Sva 4 poduzetnička inkubatora u Virovitičko-podravskoj županiji izgrađena su kroz projekte financirane iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Mnogima su pružili šansu za razvijanje vlastitog posla i ostvarenje poduzetničkih ideja. Da je to na ovome području itekako potrebno, pokazuje i interes poduzetnika, pa je popunjenost u svim inkubatorima najveća od njihova osnutka. U nastavku donosimo vremensku prognozu. Ispratili smo i zadnji klimatološko-kalendarski ljetni mjesec kolovoz. U rujan ćemo zakoračiti u tjednu pred nama, sukladno rujnu i u astronomsku jesen.
Kolovoz iza nas obilježila je iznad prosječna toplina, uz ipak nešto češće oborine u odnosu na srpanj, ali daleko niže u odnosu na višegodišnji prosjek, gledajući cijeli mjesec sveobuhvatno. U tjednu pred nama očekujemo nestabilan vremenski period uz česte oborine, češće rasprostranjenije, ponegdje obilnije u drugom dijelu tjedna te u dane vikenda. Jutarnje temperature zraka u rasponu između 13 i 18, a najviše dnevno u rasponima između 25 i 30, i to 30 početkom tjedna. Vjetar u tjednu pred nama promjenjiv, ali ipak pretežito sjeverni i sjeverozapadni. U tjednu pred nama kišobran će dobro doći, osobito od sredine tjedna, a zahvaljujući čestim pljuskovima u drugoj polovici tjedna i temperature zraka će se spustiti u granice prosjeka ili neznatno niže. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od Kronike Virovitičko-podravske županije za danas. Do sljedećeg tjedna, lijep pozdrav i ugodan ostatak vikenda.